školski primjer djelovanja, znači element sa potporom vatru i ekipa, tim za obuhvat. Line six enemy. Line bravo. Small line fire, čujete cijelo vrijeme komunikaciju između zapovjednika, desetina, skupina over, i sva, Tango, bravo, sve informacije idu prema zapovjedniku voda. Zapovjednik voda je tu iznimno zahtjevna dužnost jer prati i kontrolira situaciju na terenu, a u isto vrijeme kao što čujete izvještava nadređeno zapovjedništvo. Line delta. Vozila MITV, znači 4x4 vozila, priklana su za ove vrste terena i lako savladava, upravo ste vidjeli gdje koristi teren i mogućnost gdje može proći, gdje ga ne ograničava rastinje, šuma i zauzima najbolji položaj za potporu vatrom. Time ujedno odvraća pozornost protivnika od iskrcanog pješaštva koje se nalazi u obuhvat. Dakle, u ovim trenucima vidite da se radi o zaista velikoj količini olova koja je usmjerena prema protivniku. Kobra, jednostavno Charlie, protivnik nema drugoga nego povući se. Dobro, ovo je danas bila dio vježbe gdje smo imali prilike vidjeti nastavak u biti vježbe koja je započela još prošli tjedan na Slunju. Sa ovim skupom vježbi koji od kojih su 5 domaćih i 4 međunarodne koje će se održavati od travnja do lipnja ove godine pod skupnim nazivom Hrvatski bedem 1991-2021 godina, dakle obilježavamo 30 godina Hrvatske vojske, ali isto tako ocjenjujemo spremnost Hrvatske vojske za pojedine misije i zadaće. Ovo što je bilo u Slunju, znači to je 8. kontingent koji će biti upućen u misiju u Poljsku, a ovo danas je 36. kontingent koji će biti upućen na Kosovo i na taj način smo primali provjeru spremnosti Hrvatske vojske. Tih 100 vojnika koji su danas ovdje vježbali, znači po prvi put od našeg sudjelovanja u operaciji KFOR, mi šaljemo i jednu satniju koja će tamo imati svoju važnu ulogu. Što se tiče ovoga kontingenta kojega danas gledamo ovdje, mi smo vidjeli samo jedan dio, jedan segment današnje obuke, odnosno ocjenjivanja, formalnog ocjenjivanja. Oni će danas i sutra imati negdje preko 15 različitih incidenata, a ovo je bio jedan od njih. Možete i zamisliti kakve će zadaće ta satnija imati. Satnija će biti u širokom spektru, imat će široki spektar zadaća, počevši od osiguranja konvoja, osiguranja objekata i tako dalje. Ova vježba danas pokazatelj je da je satnija spremna za odlazak u operaciju.